Počet ćemo sa riječima svetoga Pavla koji je rekao možda nešto što će nam uhu zvučati grubo i neugodno, ali to je rekao sveti Pavao i na to je bio nadahnut. Boga je sam nadahnuo na tako nešto. Kada kaže u prvom čitanju, i to je nekako trenutak gdje se mi trebamo zamisliti, pogotovo evo, ljudi koji su u braku, kada kaže žene, budite podložni svojim muževima kao Gospodinu. I onda kasnije nadodaje, kao što je i crkva podložna Kristu, tako i vi žene budete podložni svojim muževima. I to naravno uhu današnjeg prosječnog čovjeka nekako ne paše. I mi si mislimo, i kako je danas nekako doba gdje je sve puno riječi, tolerancija, ravnopravnost, jednakost i tako dalje, gdje nema veze ili neko muško ili žensko, gdje ćemo mi činiti da nas baš briga kako se neko oblači, kako se neko ponaša, gdje ćemo gledati samo svoja posla. I u tim trenucima ove Pavlove riječi dolaze vrlo nezgodno. Kada kaže žene, budite podložne svojim muževima, i sad naravno žena koja je u braku mislit će, a koja je nekako dijete ovoga vremena, mislit će, pa zašto bi ja trebala biti podložna svojemu mužu? Zašto ne bi moj muž trebao biti podložan meni? Zašto ja moram biti njemu podložna? I nekako to onda ne zvuči baš dobro. Međutim, evo tako piše sveti Pavao i to je i Kristova zapovjed. Znate, Bog je na početku stvaranja svijeta postavio, da tako kažemo, pravila igre. One igre kako mi trebamo igrati, pod navodnicima igrati, do kraja ovoga svijeta i vijeka. I u tim pravilima muškarac ima jednu ulogu, žena ima drugu ulogu. Zamijeniti te uloge bilo bi nešto što nekako i nije po volji samoga Boga. Ali to je ono što se danas događa. Samo pogledajte, otvorite televiziju, pogledajte vijesti na internetu, u novinama i tako dalje. Onda ćete vidjeti da se upravo to događa, da se uloge toga zamjenjuju. Da više nije žena ono što je bila recimo prije 100 godina, prije 200 godina, nego sada je, ajde da tako kažem, oslobođena ili kako se to stručno kaže, emancipirana i postaje sve više slična muškarcu, mužu, a s druge strane imamo muškarce koji sve više kako vrijeme odlaze postaju sve sličniji ženi i to se slavi i prihvaća kao jednakost, ravnopravnost spolova i tako dalje. Međutim, to je krivo, jer ni jedan od tih ljudi koji tako ima jedan stav u sebi, pa dobro, ja mogu se ponašati kao da sam žena, a žena kaže ja mogu biti kao da sam muško, nema tu nikakve razlike. Razlike između muškarca i žene je samo u našim glavama i možda u našim tijelima, ali u stvarnosti nema nikakve razlike, a to su gluposti. Naravno da ima razlike i to svako nekako koji vidi normalno, sa jasnoćom će vidjeti tu razliku. I naravno probleme koje dolaze kao posljedica nepriznavanja tih razlika. A razlike postoje. I zato Pavao ovdje kaže, žene budite podložne svojim muževima, zato jer žena ima takvu ulogu. Kao što i crkva ima takvu ulogu. Žene trebaju biti podložne svojim muževima jer imaju takvu ulogu. Crkva ima ulogu biti podložna Kristu. Ali pazite sad ovo, tu dolazi jedan okret u cijeloj priči. Čovjek koji možda nije navikao na ovakve riječi, koji možda nije u vjeri, koji mu smetaju ovakve riječi u uhu, onda će misliti to nije fair, to nije pravedno, žena onda će biti, po ovome što Pavao piše ovdje, biti će doslovno robkinja. Onda sve ono što muž kaže ženi da napravi, ona mora napraviti jer je Pavao tako napisao. Na neki način da, ali i ne. Ono što će Krist zapovjediti crkvi, da crkva napravi, to crkva mora slušati. Mi svi također, svi koji smo ovdje. Ako Krist nešto zapovjedi nama, mi to moramo slušati. Zbog toga, jer je to nekako naša uloga u tome. Ali, Krist, Bog, će zapovjediti nama nešto samo unutar
određenog okvira, a taj okvir zove se ljubav. Unutar ljubavi Bog će nam zapovijedati. Izvan ljubavi neće nam ništa zapovjediti. Neće nam Bog nikada reći da mi, napravimo neki grijeh, slažemo, ukrademo, prevarimo, a mi zbog toga jer smo poslušni Kristu, jer smo u crkvi, trebamo ga poslušati. Isus to neće nikada zapovjediti nama. Nikada. I zato to uopće nije nekakva opcija o kojoj mi trebamo razmišljati. Tako i ovdje, žene koje su podložne svojim muževima, bit će podložne svojim muževima samo u onom trenutku dok oni govore unutar tog okvira. Jer kaže Pavao ovdje isto kasnije, muževi ljubite svoje žene. I zbog toga im daje na neki način jednu uputu kako oni to trebaju činiti. Dakle, unutar okvira koji se zove ljubav. Unutar tog okvira. I unutar tog okvira ono što muž kaže ženi, ona to treba poslušati. A s obzirom da je unutar tog okvira samo ljubav i ništa drugo, onda će žena sa radošću poslušati to što muž kaže njoj. Sa radošću. Zato jer muž neće nikada reći unutar tog okvira nešto što nije dobro, što nije iskaz ljubavi, neće nikada to reći. I to su velike stvari. Zato i kaže ovdje Pavao kad uspoređuje odnos muža i žene kao odnos Krista i crkve. Kao što ni nama Krist neće zapovjediti ništa što nije dobro za nas, nego će nam zapovjediti uvijek ono što je dobro za nas i blagoslovi ako ćemo to poslušati. Isto tako i žena, kada posluša svoga muža, a on će to govoriti samo unutar tog okvira ljubavi, onda će to biti blagoslovi za nju. Naravno, ako isto kao i u ovom slučaju odnosa Krista i crkve, ako muž ženi kaže da napravi nešto loše ili prevari ili ukrade ili tako dalje, jasno da ga žena onda ne treba poslušati, jer on nije njen gospodar u onom smislu odnosa gospodara i roba. Ne tako, nego ona ga slobodno može i ne poslušati. Ali unutar tog okvira ljubavi ona ga treba poslušati, ali zato jer je to baš to okvir ljubavi. Nekako labavo povezano sa poslanicom Efežanima, ovome što je Pavao ovdje pisao, nalazi se i ova Isusova prispodoba o kraljevstvu Božjem. Ili skraćeno rečeno o raju. Dakle, Bog nam ovdje priča o raju. I on nama želi sad opisati što je to raj, kako da vam opišem raj. A to je skoro pa nemoguće. I on je ovdje nešto opisao, a sad koliko smo mi to shvatili, nećemo nikada shvatiti što je raj do kraja, jer kako kaže Bog na jednom mjestu, što uho nije čulo, što oko nije vidjelo, što srce nije osjetilo, to je pripravio Bog za one koji nas ljube. I ako uho to nije nikada čulo, ni srce osjetilo, ni oko vidjelo, a kako mi onda možemo znati o čemu se to radi? Kako mi onda možemo znati što je to raj, ako to nikada nismo ni vidjeli, ni čuli, ni osjetili? I to je problem. Isus zna da je to taj problem, ali ipak pokušava nam objasniti što je to. I onda govori da je kraljevstvo Božje, da je raj kao zrno gorušice, sitno, sitno, sitno. I onda se baci u zemlju i iz njega izraste veliko drvo. Dobro, ne toliko veliko drvo, ali veliko s obzirom na plod, na to sjeme, kako gorušica ima jako malo, najmanje sjeme koje postoji. I takav je i raj također. Ako mi bi trebali imati u sebi to zrno gorušice. I mi bi sami trebali biti to zrno. I mi bi sami trebali sijati i mi bi sami trebali biti posijani. A to znači, ako smo mi to zrno gorušice, a svi mi trebali biti, i ako dopuštamo Bogu da nas posije negdje, i ako dopuštamo njemu da se mi razvijamo i izrastemo, to zrno gorušice koje je sitno, ali je nešto dobro, izraste u nešto veliko i nešto dobro. Zato je ovo nama jedan poticaj i opomena da i mi također u svome životu razmišljajmo jesmo li mi dali da nas Bog posije, pa da mi izrastemo u jedno veliko i lijepo drvo i da donosimo plodove.
Ili nismo, ili smo još uvijek samo ostali zrno, ili možda nismo više ostali ni zrno od gorušice, nego smo, ko zna šta smo, ali nismo ono što je ali nismo ono što je Bog planirao za nas. Gdje smo onda? Zbog toga trebamo raditi na sebi. Kaže se, rasti gdje si posijan. I raj je upravo to. Kada mi od onoga dobroga, sitnoga što imamo u sebi, a što nam je Bog posadio u naše srce, možemo to reći da su to talenti, darovi. Ako mi iz tako nečega napravimo nešto veliko, to će nas onda i u raju čekati. Ako mi ovdje posijemo nešto dobrote od sebe koje imamo, onda će od te dobrote nastati još veća dobrota. Isto na neki način kao što će kad sijemo samo zlo oko sebe, nastat će još veće zlo. Ali ovdje se koncentriramo samo na raj. Što sijemo više dobrote od sebe, to će više dobrote i nastati. Kao u raju. Zato daj Bože da i mi shvatimo tu jednu našu zadaću koju nam Isus stavlja pred nas da trebamo učiniti, da trebamo sijati dobrotu izvan sebe, trebamo sijati dobrotu drugim ljudima, da drugi ljude vide kakav je to raj, kako je to biti kršćanin, kako je to biti katolik, da drugi ljudi to vide i da onda kažu da je to ono pravo, da je to ono dobro, da je to ono za čim treba ići, što treba slijediti, da on sam želi biti isti takav kao što smo i mi. Jer zna se dogoditi da ljudi kad vide nas kršćane i kažu ako je tako kršćanstvo, onda ja to ne želim. Znate, kada su bili u 16. stoljeću, pa su dolazili Španjolci, kršćani, jer tada su svi bili vjernici i kršćani u tom svijetu u Europi, i onda su odlazili u Srednju Ameriku, Južnu Ameriku, i onda su tamo osvajali naroda i pokoravali su ih i ubijali su ih. To su bile ružne stvari iz kršćanske povijesti. I onda jedan poglavica tamo pitao, kad je vidio što ovi čine, pitao je kaže oni njemu, mi ćemo te, kršćani ti, nažalost, mi ćemo te sada ubiti, ali onda ćeš ići u raj, jer ćemo te krstiti prije toga. I onda on pita, a ima li u raju kršćana? Kaže naravno, svi su tamo kršćani. Kaže onda poglavica, a onda ne želim ići. Taj čovjek taj Španjolac, kršćanin je dao loš primjer. Ali mi trebamo dati dobar primjer, da ljudi se ne zgražaju na time što smo mi kršćani i onako samo budu ustuknuti katolici, nego da budu impresionirani time što smo mi kršćani i da kažu i ja bi to htio činiti, ja bi to htio nasljedovati. Zato mi svi imamo na sebi odgovornost i sijmo to zrno gorušice, sijmo tu dobrotu od sebe, da što više ljudi bude nadahnuto time, da u što više ljudi posadimo to gorušućino sjeme, da to sjeme i u njima izraste i tako raj koji je na nebu bude u ovom trenutku i na zemlji, raj koji ćemo mi davati jedni drugima. Amen.